Pozdravljam sve dobre ljude, želim vam sretan Božić, puno ljubavi, uzvraćene, puno zdravlja i da dođete što prije doma. Svim slušateljima i gledateljima Glasa Hrvatske, pogotovo izvan domovine, želim sretan Božić i sretnu Novu godinu. Lijep pozdrav svim Hrvaticama i Hrvatima u dalekom bijelom svijetu. Ja sam Miroslav Škoro. U 2016. godini želim vam puno zdravlja, sreće i eto, ako Bog da, da uspijete u svim nakanama, a nadam se da jedno od njih da se vratite u domovinu. Ne jedem od ponedjeljka ili od nove godine. Ovakve su odluke, dobro znamo, najčešće kratkog vijeka. Viele von ihnen sind veranlasst durch Gewissensbisse wegen zu viel Sitzen am Festtagstisch. Denn es ist tatsächlich schwer, den traditionellen kulinarischen Fertigkeiten unserer Mütter und Omas, aber auch unserer Väter und Opas zu widerstehen. No kako i danas slijede oni koji hranom zarađuju za kruh svoj svakdašnji? Jedan od mogućih odgovora na to pitanje nudi Kulinarski institut u Sisku. Ova priča vezana s Kulinarski institut krenula je još 2010. godine, znači sa idejom otvaranja škole koja bi bila nadogradnja na srednjoškolsko obrazovanje u području kulinarstva. Prvo smo krenuli sa nekim radionicama kratkim iz razloga što smo željeli vidjeti postoji li interes za ovakvom vrstom obrazovanja na području Hrvatske. I kroz te radionice vidio se interes za takvu vrstu obrazovanja i tada smo onda krenuli u izgradnju ovog prostora u kojem se trenutno nalazimo. Krenuli smo sa pisanjima programa i tako da evo prva grupa studenata, znači krenula je 2012. godine u ovom prostoru. U golemoj kuhinji Kulinarskog instituta Kulina ništa se ne odvija bez osobnog blagoslova njegovog voditelja Zdravka Perića. Studirao u Americi, išao sam studirati gastronomiju i od restorana, u stvari od hotela do hotela, ja sam uvijek radio u hotelima i sad evo u kojoj 2015. godine radim u svom 28. hotelu u životu. Ne znači da mladi talentirani šefovi Tomislav i Marko nemaju maksimalnu slobodu u kreiranju svojih jela. A trojica Kulinovih predavača danas ih pripremaju posebno za našu ekipu. Iako im osjećaja za pravu mjeru sasvim sigurno ne nedostaje, malo toga čine odoka i bez pomno razrađenog plana. Konačni proizvod ovaj je put mješavina tradicionalne kuhinje hrvatskog sjevera i Jadrana te suvremenih utjecaja. Ovako, izabrali smo jednu tradicionalnu pečenu patku sa cvjetačom, prokulicama, gratiniranim sa pireom od batata, kruške i aronije i sa kukusom. Onda smo malo moderniju varijantu napravili pečena paća prsa sa pečenom ciklom, čokoladom i listovima prokulice i kelja pupčara, kuhanoj muzi i kroštule za desert sa šumskim ulećima. Sretna Nova godina.
Koje je ovo umrežavanje večeras pod sloganom Hrvatska bez granica, to je doista nešto prelijepo i toliko mi je drago da smo evo uspjeli u tako velikom broju okupiti se u studiju prvog programa Hrvatskog radija i na mrežnim stranicama Glasa Hrvatske. A ovo sad umrežavanje koje upravo namjeravamo izvesti bit će jako zgodno. Zrinka, dobra ti večer. Dobro večer. Domago i tebi. Hvala lijepo. Zanima me samo jedna stvar. Ti si Domagoj stigao iz Mississauga, iz Kanade, jel tako? Tako je. Prije puno godina. Jako puno. Koliko? Sjećaš li se? Ima više od 20. Već si odsjedio malo, ali... Da. Ali si uglavnom živio u Mississauga od četvrte svoje godine života. Tako je. Zrinka, ti si stigla iz Australije. Tako je, iz Sidneja. Mada, iz Sidnija, velikog lijepog Sidnija u kojem živi također brojna zajednica Hrvata ko u Torontu i Mississaugi. Zajedno s roditeljima? Zajedno s roditeljima i sestrom, 93. godine, u Zagreb. Sestra je u Dubrovniku? Tako je. A ti si otišla na selo? Vodit zdrav život, to je povezano s onom našom zelenom ekonomijom, jel, o kojoj smo govorili. Eko i zeleno. Hvala Bogu, pa van je normalno živjeti na selu, odnosno van grada. I putova do posla. Jel ti žao što si došla u Hrvatsku? Ne. Doma ga tebi? Ma nije. Još samo da bude više posla, više para, više društva, više vremena za ajmo tako reći, slobodno vrijeme. Ne, meni ovako super. Ja sam se tu nekako uklopio i meni paše ovaj ritam života i meni to okay. Naime, Domagoj i Zrinka su naši kolege iz redakcije na stranim jezicima Glasa Hrvatske. Domagoj, ti si od samog početka. Da, od prvog dana. Ja bih inače svim slušateljima rekao ono, please excuse my Hrvatian, jer ono, nisam savladao hrvatski jezik u potpunosti, ali da, ja sam tu od prvog dana i jako smo napredili. Jel da? Jesmo. Bravo, i ti si za to zaslužan. Zrinka je došla kasnije, ali također ima svoju ulogu u cijeloj ovoj priči. Gdje su dječica? Doma, spavaju, hvala Bogu. A mama u Glasu Hrvatske, uživo u Hrvatskoj bez granica live streamu. Ali, ja sad naše slušatelje vodim u Toronto. Halo, dobra večer Toronto. Dobra večer i vama svima i evo slušam ovaj ugodni razgovor naroda hrvatskog. Slušate nas i gledate ili nas samo slušate? Ne, nažalost vas samo slušam. Gospođa Srebrenka Bogović, predsjednica je Hrvatskog amaterskog kazališta Histerion iz Toronta. Ovo je amatersko kazalište ove godine proslavilo 20. obljetnicu djelovanja. Apsolutno ste najaktivniji, najkompaktnija i najhomogenija kazališna družina ovakvog tipa u cijelome svijetu, među svim Hrvatima, koliko ih ima vani, ima ih gotovo 3,5 milijuna. Gospođo Srebrenka, pa trebalo je to izdržati? Pa dobro, nije to baš, ajde, da ne plačem, ne, bila je sve u redu, zato jer mi smo, ko što ste rekli, ne samo kompaktni, nego smo i usput i prijatelji, pa se upotpunjujemo, svi radimo sve, tako da ja sam tu nekakav predsjednik, ali to je primus inter pares i nema predsjedovanja, jer kad treba nositi kulise, ja mislim da sam prva koja ih nosim. Vi ste uvijek bili skromni, pa i ovom prigodom. No, bili ste više puta s nama ovdje u Hrvatskoj, radili s Histerionima, sudjelovali u programima Hrvatske matice iseljenika, a najviše sve to što ste napravili možete zahvaliti Nini Kleflin. Da, apsolutno. Zbilja, ona je povukla jedan ogromni dio i mislim da je i u tome čar našeg opstanka i suradnje sa domovinom, kad netko iz domovine dođe isto na ovu stranu i želi pomoć bez da je i bilo kakve naknade, tako da i ona već godinama dolazi u Toronto i stavlja nas u red da smo ipak pravi glumci. Vi još niste dočekali novu godinu? Ne, mi još nismo, ali evo, polako se spremamo. Evo, malo ćemo vam prenijeti te pozitivne energije. Želimo vam sve dobro u 2016. godini, da nam dođete što prije u Hrvatsku. U što većem broju. Hvala lijepa, lijepo vas našli svima vama u studiju, svim slušateljima, gledateljima i svim Hrvatima, građanima Hrvatske, diljem naše lijepe domovine, sve najbolje. Evo, vi već kročite u neovu 2016. Malo, pa neka vam je beričetna. Hvala vam, Srebrenka, pozdrav svim Histerionima.
Hvala lijepa i doviđenja. Naši su Englezi, kako ih mi popularno zovemo u Glasu Hrvatske, dobili malo pojačanje nedavno, jel tako? Stigo nam je među mladim kolegama, novim članovima Glasa Hrvatske, i jedan momak prekrasan, predobar dečko iz Toronta. I evo, nadali smo se da ćemo uspjeti uspostaviti kontakt s njegovim ocem, koji nam se ne javlja na telefon. Nemamo oca, ali ja moram reći o kome se radi. Radi se o Nikoli Badovincu. Slažete se da je odličan dečko? I jako zgodan. Jako zgodan. A čekaj malo, a vrijedan i to? Pa sad, vjerujem da je. Ali, naime, želim podsjetiti na jednu stvar. Pokušali smo doći, Nikola je trebao biti večeras s nama u studiju, ali još nije sletio. U tome je problem, inače bi se mi malo više družili. No, njegov brat Jano sudjelovao je u jednoj također akciji Hrvatska bez granica, koju mi vučemo već dulje vrijeme, i završio na našoj čestitki Glasa Hrvatske, koju smo slali svim slušateljima našim i prijateljima diljem svijeta. Hvala i obitelji Badovinac što su nam dali malo Nikolu, koji je ostavio tamo svoju obitelj, a možda kao i doma ga jednog dana svi skupa završe u Hrvatskoj. Od rta Savudrije na sjeveru do otoka Palagruže na jugu Jadrana, naše more čuva 48 svjetionika. O njima danonoćno brinu ljudi koji su navikli na samoću, ali uvijek rado dočekuju goste. Daleko na pučini svojim svjetlom neumorno utiru put mornarima i brodovima južnog Jadrana. Sušac, Struga, Palagruža. Caruju u svom bespuću otkrivajući tajne fascinantnog suživota čovjeka, mora, kamena i škoja. Svjetionik Sušac na istoimenom otoku tu priču priča o davnina. Ovdje je posao da radimo, da u stvari nagledamo svjetionik, najvažnije glavno svjetlo. Tu smo mi 24 sata dežurni. I onda se mijenjamo, drugi kolega mijenja nakon 24 sata. Moramo nagledati svjetlo, motriti okolo da se nešto nekom doni. Tu je radio stanica na kojoj ona non stop ukopčana. Ako neko zatraži, proslijediti ili pomoć ko se može. Nije mi dosadno, nimalo. Rekao sam da sam tražio bolji posao u svom životu da ga ne bi našao. Samo ipak malo mjesec predug. Ponad skrivene luke otoka Lastova uzdiže se Struga, prkoseći olujnom jugu što u trenu podsjeti na nepredvidivu čud otvorenog mora. Lanterna ili svjetionik Struge. Evo kako. Sad ste se sami uvjerili kako je jako nevrijeme vani. Udaljena je od prilike 20 milja od otočića Sušac, 15 milja od otočića Glave, gdje se nalazi isto velike lanterne, i od Palagruže, koja se nalazi od nas 35 nautičkih milja. Znači, imate jedan prsten svjetionika kroz koji se odvija najznačajniji pomorski promet na Jadranu. S Lastova krećemo put Palagruže, koje je u sastavu Komiške općine. Zovu je Diomedovim otokom, po starim Grcima koji su ovdje ostavljali zavjetne darove. Palagruško otočje obuhvaća desetak bliskih otoka, otočića i hridi, i prirodni je rezervat s biljnim i životinskim endemskim vrstama. Uz povijesno žalo na kojem su nekad komiški ribari solili srdele, upečatljiv simbol ovog otočja upravo je svjetionik, izgrađen visoko na litici Vele Palagruže, davne 1875. godine. Ova lica, vidite sve to, to je staro 130 godina. To je original, to je iz Pariza donešeno na Palagružu prije 130 godina i to tako još radi. Centar svjetla, znači centar leće, gdje imaš malo žarulja unutra, to ti kot što ti imaš u autu, išlo malo svjetlo. Uh-huh.
to je na 126 metri nadmorske visine. Znači da, sad smo na 126 metri nadmorske visine. Mrak je pokrio more i školj. Tek u toj tami na pučini Jadrana čovjek shvati koliko je malen ispod zvijezda, dok pogled upire u svjetlo lanterne. E, za ovo moram Marijanu našu pozvati, jer ja ne znam španjolski, a tu je naša glavna ženska sa naše čestitke Estrella iz Komodora. Je li Estrella ili Estreža? Kako se dik? Estreža, no? Kako pronuncija su nombre? Estreža. Yo hace poco estuve en Zagreb, la familia de mi papá. Nedavno je bila u Zagrebu. I conoció a la familia. Sí, mi familia está en Bielovar, en Vidje. Upoznala primo rodbinu de mi papá. U Bielovaru. Rođaci od njenog oca. Prvi put je bilo u Hrvatskoj. Pa čak se sjeća pjesme iz djetinjstva koje je naučila od oca. A ver. Ljupaj dija, ljupaj da, ljupaj dija, opa-pa, ljupaj dija, ljupaj da, ljupaj dija, da. Šta radi naša zvijezda koja je najaktivnija tamo? ¿Qué está haciendo en estos días? En esta oportunidad solamente familiar, porque estamos ampliando nuestro dom. Entonces estamos un poco dispersos. Da kaže da sad proširuju dom, hrvatski dom, pa sad su tamo građevinski radovi, zato ovu novu godinu neće moći biti zajedno tamo, u domu, hrvatskom domu. Muchísimas gracias por conectarme, me siento en casa. Volveré a Zagreb. Es preciosa Croacia, me encanta. Kaže da oduševljena Hrvatska. To sam čak ja razumjela, da oduševljena Hrvatskom, da je prekrasna i slažemo se tu. Feliz Mucha Navidad. Felicidades, feliz año nuevo. Draga moja dijasporo, sve najbolje u 2016. Od srca želim puno zdravlja, sreće i ljubavi prije svega. Bog svima, ja sam Aljoša iz grupe Pavel i svim Hrvatima u inozemstvu želim sretnu novu godinu i dalje slušajte i gledajte Glas Hrvatske. Lijep pozdrav svim Hrvatima izvan domovine. Ja sam Ivan Deček iz grupe Vatra. Moram vam se zahvaliti. Glasali ste jako puno za našu pjesmu Tango. Hvala vam što ste nam omogućili da budemo pobjednici. Nadam se da ćete nas zvati u svoje države, u svoje gradove, u svoje klubove. A ja vam naravno iskreno od srca želim čestitu i sretnu novu 2016. godinu. Gledajte i dalje Glas Hrvatske. Vidimo se. Ćao, bok! Na ovogodišnjem četvrtom božićnom balu Lipicanaca državne Ergele Đakovo, tamošnja je jahaonica nakratko postala svojevrsni vremeplov, kojim je oduševljena publika otputovala u doba dvorskih balova, barokne odjeće, gospode i razbojnika. Bila je to glazbeno-scenska predstava, a završila je tako da je dobro opet pobijedilo zlo. Toj pobjedi su uz 90 glumaca i izvođača najviše pridonijeli prekrasni bijeli konji Lipicanci, zvijezde programa nazvanog Tajna. Ergela nadaleko poznatih konja Lipicanaca jedna je od najstarijih u Europi i po njoj je Đakovo jedinstveno u Slavoniji. Đakovački Lipicanci stoljećima su povezani sa slavonskom zemljom i ljudima. Đakovčani jako vole Lipicance, popitajte svakog Đakovčana šta je ovaj poznat u gradu, reći naravno katedrala i Lipicanci. Rekao nam je to Goran Grizak, koji je s Lipicancima, ovima u Đakovu, još od svoje 7. godine. Ergela Đakovo čuva izuzetni genetski materijal kojim s uspješnom selekcijom popravlja populacija Lipicanaca. Tako vrijedan uzgoj za Hrvatsku je i kulturno dobro. Đakovo godišnje zbog kulturnih manifestacija, ali i Lipicanaca posjećuje 20.000 turista, što je za naš kontinentalni turizam dobra brojka, kaže nam Silvija Butković, viša stručna referentica za turizam i marketing u Ergeli. Usudila bi se reći meka
turizma u kontinentalnom dijelu Hrvatske. I naravno Hrvatske uopće, jer Slavonija i kontinentalni turizam zaista ima mnoge potencijale. A evo za 2016. brojka 5 je interesantna, jer iduće godine je proslava 50 godina Đakovačkih vezova, dakle 50. Đakovački jubilarni, 5 godina našeg božićnog bala Lipicanaca iduće godine, isto tako nešto fantastično, čime se zaista moramo ponositi. Ergela će proslaviti veliku obljetnicu 510 godina osnutka i 210 godina kako uz konje isključivo lipicanske pasmine. Državna ergela Lipicanaca postala je nezaobilazno odredište turističkih posjeta u Đakovo, Slavoniju, ali i Hrvatsku. Najposjećeniji su još uvijek đakovački vezovi, to je već tradicija. I onda ovdje imamo konjička sportska natjecanja. To su jako posjećeno, zatim sad po novom, ovo je četvrta godina zaredom da pravimo taj zimski konjički bal. To je jako posjećeno. I naravno imamo za turiste po potrebi. Kada turisti se prijave, onda im napravimo show, tako 45 minuta pokažemo dio programa koji radimo. Ergela Lipicanaca za uzgoj i selekciju konja koristi dvije lokacije, Pastuharnu, smještenu u srcu Đakova, i Ivan Dvor, u neposrednoj blizini grada. Brojnim nastupima u svijetu, đakovački Lipicanci pronosili su i pronose glas o Đakovu i đakovštini. Prvo, ta primopredaja riječju, kada vodite turističku grupu, ne samo da se odvija priča o prošlosti Ergele, o povijest, znači dolazak engleske kraljice Elizabete koja nas je posjetila davne 1972. čak kažu mnogi da nije davna. Isto tako, tu su mnoge naše lokacije kojima, evo, izdvojit ću, znači državnu Ergelu u Đakovu, gdje je Pastuharna, dakle gdje se vrši obuka konja i školovanje, a druga lokacija nam je Ivan Dvor. Dakle, isto jedna jako interesantna lokacija u netaknutom dijelu prirode, neposredno uz izlazak sa autoceste, dakle zaista se mora posjetiti i postaje sve veći i atraktivniji dio turizma s kojim ćemo stvari puniti sadržaj naše turističke ponude uopće. Nigdje se ne možeš razmaziti kao u srcu Slavonije u Đakovu, napisao je u svojim putopisima Matko Pejić. I doista, tko jednom svrati u Đakovo, uvijek će se vraćati, a možda i zajahati Lipicanca. Kažu da smo, evo, dobri domaćini, da se pohvalim. U stvari nema nas puno, ali imamo konja za paradu. Večeras smo prvi put slušali i gledali Glas Hrvatske na video streamu na web stranicama Glasa Hrvatske u projektu Hrvatska bez granica, kaže naša Darijana Marjanović, glavna urednica programa Glas Hrvatske. Korana, kakva je protekla večer? Pa evo, kružili smo globusom od Australije, preko Azije, Afrike, Amerike, do svih krajeva lijepe naše, i naravno na kraju smo se vratili u lijepu našu, u našu domovinu, i riječju i slikom. Dođite svi koji ste sudjelovali, polako uđite, pozdravimo naše slušatelje, naše gledatelje, da nas vide sve. Svi zajedno. Kad je Slavica rekla uđite vi lijepo, uđite dok se... neka uđu glumci. Hoćemo li zajedničku čestitku? 7 minuta je do ponoći, otvaramo šampanjac u ovoj slavljeničkoj večeri.
ponoć je skoro došla. Inače, samo za novu godinu šampanjac, inače ne, ni u koje drugo doba. Dakle, moramo vam reći tri riječi. Facebook, Twitter, Instagram. Ma ne šalim se. Sretna nova godina! Toči. Bacaj. Oprosti se. Hoćemo zapjevati još? O da! Što nam se tamo sprema? Štefić, odlično si odigrala ovu večer. A sad pripravimo, pjevajmo. Ajmo. Svugde, pojedi doma, dojdi i pod brajdu se sedi. Ne, ja ne znam tu pjesmu. Ja ne mogu. Kako ne bi znali? Doma ne bježi. Ne čujem. Jer svira brajda, nemam sviđa. Rajko Suhodolčan. Pa ima li veće gušta nego na kraju cijele priče sjesti doma pod brajde? Čuvaj se i piši mi. Sišle su se već... Možemo se... Ne. Šapni nam, šapni nam malo. Ne znam. Igor Kovčec je za pultom. Damjan, Bazan Mamić. Bravo Damjan. Bravo Damjan. Večera si prezeda mi režisera. Kako vam je pomoćnica Damjan? Došao sam doma. Ima Matiš glasbu videla. Srđan Nogić je bio zadužen za audio. Bravo, Srđane, pala. Darija Marjanović, Zrinka Lušić, Tatjana Rau, Slavica Štefić, Korana Kovačić-Abramović, Domagoj Ferenčić, Nina Plis, Ivo Matić. Uživajmo u pjesmi. Uživajmo. Sretna vam nova pod brajdom. I naša kolegica. I uživamo u pjesmi. Sišle su se već mnoge godine, a još u sebi čuvam spomene. Nema mi, nema kraja lepšega od Hrvatskog Zagorja. Došel bom doma, srci bom povrajne, k sebi bom pozval stavljena.